Draga djeco i dragi roditelji, danas je tako teško doći do svježeg cvijeća, posebno ako nemate svoj vrt. Pa sam ja odlučila danas s vama napraviti papirnato cvijeće. Ali ne bilo koji cvijet, već onaj božur. U ponedjeljak, sjećate se, ispričala sam vam priču o božuru. To je jedan lijep, mirisan cvijet, ali i prilično svojeglav, koji svoju ljepotu pokazuje samo onima koji to zaslužuju. A ja mislim da mi zaslužujemo imati taj božur. Dakle, za izradu papirnatog cvijeta potrebna nam je žica, tanka, škare i salvete u ružičastim tonovima. Ja sam ovdje uzela 3 deblje salvete, ali vi ako su one tanje možete uzeti i nešto više. Dakle, sa svake strane ćemo izrezati cik-cak. Evo ga, jedna strana je gotova, to ćemo isto napraviti s druge strane. Evo ga. Kad smo to napravili, salvetu ćemo presavinuti u oblik harmonike. Znači, jedna strana gore, jedna dole, jedna gore, jedna dole, gore, dole, tako. Evo ga. Sada ćemo uzeti žicu, stavit ćemo ju na sredinu. Tako. Dobro ćemo to zategnuti. I onda slijedi posljednji dio koji zahtijeva nešto malo više vremena, ali je i najljepši dio, a to je nježno razdvajanje latica. Možete čak i nježno puhnuti u taj božur kad razdvajate latice, zato što je on prilično raskuštrani cvijet. Ovako nježno razdvajajte, treba će vam malo vremena, ali isplati se. Tako. Uglavnom, kad to sve lijepo napravite, trebali biste na kraju dobiti ovakav prekrasan buket mirisnih božura.